никого света. Ужасно даже будет. Ovdje se sve rodimo, ovdje se sve dešavamo, ovdje smo pisali povijest prekrasnu našim pobjedama kao našim porazima. Sjećali smo se najveće što može biti između prijatelja i ljudi. U ime Hrvatskog košarkaškog saveza i u svoje osobno ime najbliže mi izraziti ljubav i iskrenu sućut Petrovoj obitelji i prijateljima. Upravo ovdje u Splitu, kojima je proveo najviše košarkaških dana, pravo je mjesto za sjećanje na velikog Petra Skanca. Petra koji je čitav svoj život dao košarci i sportu općenitu. Sjećanje na Peru, mentora, trenera, svestranog čovjeka, kako mu poznavao. Moram priznati, veliku težinu nosi ovaj trenutak, ali ipak me ponos ispunjava i sama činjenica da sam takvu veličinu poznavao. Košarkaški iz perspektive kluba Skans se nije moguće odvojiti od Splita s kojim je nizao uspjehe i kao igrač i kao trener, napravivši temelje sljedećoj generaciji koja je tri puta slavila na vrhu Evrope. No valja apostrofirati činjenicu da je Petar Skans kreator najvećeg uspjeha hrvatske košarke srebrne olimpijske medalje iz Barcelona. Barcelona 92. je jedan od najsvetljih vjerojatno njegov uspjeh s obzirom na situaciju koje smo bili i moj povratak nazvan u Split i titula osvojena medalje i treće na sve njegovih dijelov. Bila mi je velika čast i privilegija raditi s njime jer ima je nešto što mu je davalo prednost što je igrač, što je kao takav zna sve tajne igrača i kao trener to sve mora mnogo bolje i lakše trenit s nama. Ostavio je neizbrisiv trag ne samo u mojoj karijeri, nego u karijerama svih medijskog radija. I neizmjerno sam ga cijenio. Kao trenera žao mi što ga nisam imao prilike gledao kao igrača. Neka mu je gdje se slavio. Thank you.